Popovača je ove godine nakon višegodišnjih priprema krenula s realizacijom investicije koja se dugo čekala na području tog grada. Riječ je o dogradnji dječjeg vrtića, najznačajnijoj i najvećoj ovogodišnjoj investiciji na području tog grada. Ukupna investicija je, evo kako sad stvari stoje, negdje oko 12 miliona, tu jasno računamo izgradnju i opremanje dječjeg vrtića. Grad Popovača je prijavio ovu investiciju na mjeru 7.4 i evo prošli smo na mjeri i odobreno je 8 miliona kuna iz europskih fondova, a ostatak sredstava će financirati grad Popovača iz svog proračuna. Postojeći vrtić u Popovači trenutno pohađa nešto manje od 200 djece, uključujući predškolu, koja su raspoređena u 8 grupa. Dogradnjom vrtića dobit će se dodatni prostor u koji će se moći smjestiti djeca, postojeća ali i nova. Projekt dogradnje dječjeg vrtića je projektiran prije nekoliko godina temeljem ukazanih potreba za većim brojem djece u postojećem dječjem vrtiću. Kapaciteti sadašnjih prilika nisu zadovoljavali, budući da smo evo i već u ovoj upisnoj godini dio djece ostalo neupisano, a imamo i potrebe djece koja bi uz ovu djecu dolazila na, ajmo reći, poludnevne sadržaje ili neki drugi vid boravka u dječjem vrtiću. Sve to ukazivalo da je gradu Popovača itekako potrebna novi dječji vrtić. U dograđenom dijelu novog objekta predviđeno je 6 grupa. S time da od tih 6 predviđenih grupa stvorili bi dvoranu u koju u postojećem objektu smo izgubili zbog nedostatka prostora za djecu koja su bila u vrtiću, te smo morali dvoranu pretvoriti u grupu. Znači, po tome bi preostali broj bio za grupe, s time da već jednu postojeću grupu u starom objektu, ona će se izgubiti samim time što njen dio je predviđen za spajanje dograđenog dijela i starog objekta. Znači, ostaće negdje 3 grupe za opremanje novom djecom. Rok za završetak dogradnje vrtića u Popovači je ožujak sljedeće godine. Za sada izabrani izvođač radova tvrdi kako će svi predviđeni radovi do tada biti obavljeni. Dinamika što se tiče radova je predviđena, znači, terminskim planom i držimo se tog terminskog plana. Trenutno se postavlja pokrov, znači, na krovu, to je lim opšavi, znači pokrovi, sve limene ploče i sve. Predviđeno je unutra se žbuka, prizemlje ožbukano, znači krenuli smo na kat sa žbukanjem, sa instalacijama vode i grijanja. Predviđeno je kroz 10 dana do 2 tjedna je predviđeno da se krene izvoditi i glazure, znači i stolarija i fasada, znači će krenuti kroz nekih 2 tjedna, tako da iskoristimo to još dobro vrijeme da to napravimo do niskih temperatura. Da zatvorimo objekat, a onda ćemo ući unutra sa gletanjem, završnim radovima, oblogama, pločicama i takvim stvarima. Dječji vrtić u Popovači već je godinama žudio za dodatnim kvadratima prostora, a ovom dogradnjom njih će napokon i dobiti. Dogradnja našeg vrtića bila je uvelike potrebna zbog prevelikog kapaciteta djece u postojećem objektu. Znači, ove godine je ostalo neupisano 20 djece. I znači, samom dogradnjom pružit će se mogućnost djeci koja su na listi čekanja, mogućnost da pohađaju vrtić, i one djeci koja će biti i na godinu zainteresirana, mogućnost pruženja nekih novih programa. Iako je riječ o dogradnji postojećeg vrtića, riječ je o vrlo zahtjevnom projektu, ističe predstavnik izvođača radova. Dosta je bila zahtjevna, pogotovo sami početci, jer nas je 5. mjesec pratio, znači, onaj kišni dio gdje je bilo 20 dana kiše, a mi smo bili u zemlji, recimo. I tu smo izgubili, znači, tih mjesec dana, znači, u samom početku. A što se tiče dalje same dogradnje, dosta je zahtjevno, zato što se radi o skeletnom sustavu koje je trebalo prvo izraditi pa onda ispune, znači, i veliko je. Tu se radi o 1200 kvadrata, o 2 etaže, znači, objekta, tako da to je već solidan objekt. Vodstvo grada Popovače i tamošnjeg dječjeg vrtića uvjereni su kako će u sljedećoj pedagoškoj godini i u Popovači nestati lista čekanja za upis u vrtić, te da će s dograđenim prostorom biti dovoljno mjesta za smještaj sve zainteresirane djece, ali i za pokretanje novih programa.